Pozdrav za ljudi! Halo! Nama sam tu, Zmi sa Austriju. Hej, ja sam Ena. I sad krećemo sa dvije vježbe za bedra. Idemo s prvom vježbom, za tu samo tražite jednu stolicu. Ovako stanite. Idemo polako dole. I opet polako gore. Lijepo sve kontrolirano, pogled naprijed. Kad se spuštate, udišete. Kad se dižete, izdišete. Idemo po 15 do 20 ponavljanja. Ta je sad vježba vrlo efektivna za vaša bedra. Znači ovaj tu dio za listove i za guzicu. Welcome fit. Jedan je život. Može? Može li? Može, pas. Idemo s drugom vježbom. Ena će sada vam pokazati kako to ide. Znači, taj položaj držite barem 30 sekundi. Do minutu i pol, koliko možete uspjeti. To je sad vježba za vaše noge, za cijeli dio nogu. I jako efektivno. I naravno kod te vježbe uvijek dišite, nemojte zrak zaustaviti, nego dišite normalno. Da cirkulacija tijela normalno radi. Pogled naprijed. I tako. Super. Možeš, a još 5 minuta. Ljudi, to su bile dvije vježbe za vaša bedra, za noge, vrlo efektivne. Ena, kako se osjećaš? Osjećam se super, fit. Bravo, super. Znači, te vježbe radite uvijek po 3 serije, po 15 do 20 ponavljanja. Kod prve vježbe, kod druge vježbe probajte taj položaj barem 50 sekundi držati. Preplatite se na Balkan Fit YouTube kanal, ostavite like na Facebook stranici i upadajte u Team Balkan Fit. Čujete ga, upadajte u Team Balkan Fit. Bye! Ono što kaže, to se radi. Pozdrav! 'Ko čeka, taj se načeka. Uz red, rad i disciplinu možete sve uspjeti. Počinjemo sad! Upadajte u moj Team Balkan Fit.